Večeras u 6 sati u Državnom arhivu u Pazinu predstavit ću izlaganje naslovljeno, dakle, osobna dokumentacija iz Pazinskog, Riječkog i Zadarskog arhiva kao izvor za antropološka istraživanja austro-ugarske svakodnevice. Istraživanje u sklopu kojeg je napisano i odabrane teme za ovu prezentaciju, ovo izlaganje, provodi se u okviru projekta koji se provodi na Institutu za antropologiju u Zagrebu. Projekt sam je financiran od Hrvatske zaklade za znanost i naziva se Povijesne perspektive transnacionalnih praksi i međukulturnog dijaloga u Austro-ugarskoj monarhiji, dakle u ovom posljednjem razdoblju Habsburškog carstva od 1867. do u biti Prvog svjetskog rata, jer u analizu nismo uključili razdoblje samog Prvog svjetskog rata. Dakle, voditeljica projekta Anita Sujolčić i njezin tim, koji se sastoji od znanstvenika sa Instituta za antropologiju, povjesničara sa Austrijske akademije znanosti te drugih vanjskih suradnika, provodi već 2,5 godine istraživanje u brojnim hrvatskim, ali i inozemnim arhivima. Prije svega tu je Državni arhiv u Pazinu, Državni arhiv u Rijeci, Državni arhiv u Zadru, te Državni arhiv u Zagrebu, ali imali smo prilike i posjetiti arhiv u Beču, te i Trstu. Dakle, pokušavamo na neki način saznati nešto više o svakodnevici, ali i udruženjima i institucijama iz tog razdoblja, kroz različite i sekundarne i primarne izvore, dakle i novine, i osobnu dokumentaciju, i bilo koju drugu vrstu arhivskog gradiva koja nam može nešto reći o dosta širokom skupu tema kojima se u biti bavimo. Nama, antropolozima, ova tema je dosta izazovna i ovaj način rada je izazovan, pa se nadam da će možda malo donijeti drugačiju perspektivu na klasična povjesničarska istraživanja.